Većina ljudi griješi u ovim stvarima, a cijena je visoka. Broj 4 je osobito bitan. Prvo, budi snažan, ali ne grub. Snaga dolazi iz unutarnje discipline, ne iz potrebe da pokazuješ moć. Biti snažan znači ostati staložen i sabran u teškim situacijama. Drugo, budi ljubazan, ali ne naivan. Ljubaznost je važna, ali to ne znači da trebaš dopustiti da te iskorištavaju. Postavljaj zdrave granice i cijeni sebe. Treće, budi ponizan, ali ne nesiguran. Poniznost znači razumjeti svoje vrline i mane, ali također biti svjestan svoje vlastite vrijednosti. Ne moraš se sramiti svojih uspjeha. Četvrto, budi ponosan, ali ne arogantan. Ponosi se onim što si postigao, ali ostani skroman. Ponos dolazi iz unutarnje sigurnosti, a ne iz omalovažavanja drugih. Ovo je najvažniji korak za stvaranje dugotrajnog uspjeha. Lajkaj, komentiraj, zaprati za više ovakvih sadržaja.